Akir. Trebalo je da to starta sa 1. augustom, jer idemo svi na kolektivne godišnje odmore, faktički parlamentarci, članovi vijeća ministara, tako da je august u stvari svakako bio jedan mjesec vakuma u radu. Pomerili su to za 7 dana, tako da evo, vjerovatno će taktizirati da vide mogu li nešto dobiti u tih sljedećih 40 dana, i onda će se u septembru vjerovatno sve nastaviti.